Pozdrav ljudi, danas je nedjeljni ručak. Danas za nedjeljni ručak imamo picu, svi volimo picu. I još nešto, nedjeljni ručak su moja sva videa koji su povezani sa kuhanjem. To znači, skuham grah, nemojte pisati kak jedeš grah nedjeljom. Sva videa koja su sa kuhanjem se zovu nedjeljni ručak. Evo ovdje imamo tijesto koje smo prethodno zamijesili i držali u frižideru par sati. Sad ćemo ovo podijeliti na tri dijela za tri pice. I ovako radimo te loptice, odnosno podijelili smo na tri dijela za tri pice. Izvana prema unutra. Sad kad smo napravili ove tri loptice, pokrijemo krpom i ostavimo još sat vremena na sobnoj temperaturi. I evo ga, nakon sat vremena sad ćemo od ove loptice napraviti jedan promjer od 25 do 30 cm, ali rukama moramo to razvući, nikakve oklagije. I uzmemo ovako jedan blah lim i udrimujo, unijte po želji. Stavljamo pizza sos, sir, stavljamo šunkicu, doskoro još stavimo sira. Najbolje je mozzarella. Ja trenutno nemam mozzarella pa ću staviti ovaj sir gaudu. Staviti tanke listiće špeka ili šunke. Po želji, bez origana ništa. I stavimo u pećnicu peći na najjače što imamo. Ja, kod mene je 250 stupnjeva. I to bi bilo to.